620 tisuća. Imamo predsjednika Ivo Josipovića. Idem u Brisel, plaća je 25 tisuća eura, 5 godina, šta mi fali? Nisam otišao. Neugodno, ne zbog plaća čak, neugodno mi otišao. Ima... Stvarno smišljati ili vas neko maltretira? Ne, ne smišljati. Da pozovem pravobranitelja. Stvarno nema smisla, poznam vas 20 godina. Kakvo moralno pravo? Koji put prolazi kroz to? Ovo kao da me HDZ ono pokušava izbaciti iz takta, ne može više. Ostao sam hladan kao Hannibal Lecter. Dakle, nekad su mi ovakve stvari dizale adrenalin, ne više. Bojim se samog sebe. Šta? Mislim, kakvo moralno pravo? Jesam ja taj koji hapsi? Plenković bi htio biti taj koji hapsi. Kako sam ja mogao riješiti Turudića ako nisam nadređen državnom odvjetniku? I nota bene ako su izbori za 2 mjeseca. Kako? Da urlam kod trubac sa sene. Kako? Ali evo, kad sam postao predsjednik voljom građana, odriješili su me od mojih grijeha iz vremena premijerstva, dali su mi još jednu šansu u Lease on Life, došao sam i rekao, ono, u nevjerici, čovječe, imaš ovdje jednu tešku bitanku. Ne govorimo sad o tome da mu, ono, uništimo život, ali da zaustavimo više taj marš kroz institucije. Ljudi koji moraju biti maknuti iz institucija. Ne možemo ga maknuti. Idemo ga zaustaviti. Ne mora ni znat zašto, nije kandidat. Šta je napravio Plikušenko? Nazvu Turbić. Andrej Turbić. To je sve ista sorta, ista plaka, isto lego. I vi mi govorite o moralnom pravu. Imam dužnost, čast i osobnu slobodu. To bi svako trebao misliti da ima i borit se. Znate kako? Na kraju... Ajde, neću više. Neću u ta područja, neće biti dobro svačati. A genitalna je priroda.